ne znam imali ili nemam e-karticu, ali možda će jednog dana i zatrebati naš cijenjeni Daniel, koji se nalazi, ne znam gdje se nalazi. Ja mnijenim da se nalazi u Sesvetama. Jesi li? Dobro jutro, Daniel. I to na nogometnom terenu. Tako je, dobro jutro. Ja sam u Sesvetama, u prostorijama nogometnog kluba Sesvete. Mirko, a tebe moram pitati, prepoznaješ li ovaj grb? Tebi bi trebao biti poznat ovaj grb. Naravno da prepoznajem ovaj grb, jer sam i sam jedno vrijeme igrao za nogometnu reprezentaciju Roma u Hrvatskoj s ovim grbom i u žutome dresu. Tako je. Točno je, ovdje smo zbog svjetskog dana Roma, koji je bio jučer, prije 2 dana, zapravo 8. je počeo i traje do 12. To što je ovdje obilježeno utakmicom između reprezentacije novinara i reprezentacije Roma, a za sve to zaslužan je naš sugovornik, poznati Rom Tovko Dedić Toti. Dobro jutro vam želim, predsjednik ste i Svjetskog saveza Roma i lijepo je utakmica, nogomet, a sve to zapravo da se upozori na probleme Roma. Hvala vam od srca. Zahvaljujem se vašim urednicima, vašim novinarima, svima. Ne bih htio nikoga izdvajati, svima velike puse, pozdrave. Ovo je naš jedan povijesni, najveći dan što ga imamo i što ga nosimo u svom srcu. Hvala svim romskim aktivistima koji su imali mogućnosti, jednake šanse, jednake prilike da utemelje 1971. taj naš svjetski dan koji je bio ujedno i prvi svjetski romski kongres, gdje smo dobili prava na našu himnu, na našu zastavu, na našu demokraciju, na naš jezik, na našu kulturu. Pa to nema niko u svijetu. Romi su najsretniji narod na svijetu, pogotovo kad imaju ovakve aktiviste nogometne, i da po prvi put izlažemo svjetsku nogometnu izložbu Roma. To je specifično. Ovo što sada upravo gledamo, što naš kolega snima, to je izložba fotografija romske reprezentacije nogometne. Nogometi i najveći nogometaša svijeta, najveći predsjednika, dobročinitelja koji pomažu Romima u potrebi. Ja još jednom ovim putem se zahvaljujem Hrvatskom nogometnom savezu, bez kojeg mi ne možemo ovo prezentirati i raditi na nogometnim terenima. To su naši nogometni kampovi, naše nogometne utakmice, naše konferencije u borbi protiv rasizma, segregacije, diskriminacije, gdje ujedno šaljemo poruku zajedništva da u Hrvatskoj se moraju poštivati ljudska i manjinska prava, a posebno na nogometnim i van nogometnih terena taj respekt. Još bi jednu priliku iskoristio, ako mi možete omogućiti, da se zahvaljujemo zakladi Nema predaje, bez koje mi ne možemo funkcionirati, Hrvatskom olimpijskom odboru Odaberi sport, gdje i želim Rome sensibilizirati sve u Hrvatskoj. Nema ih 17, ima nas 50.000 ako nije 100. Znači, još nisu bili ti izbori da se možeš deklarirati ko si, šta si, taj popis stanovništva. Nadam se da će to biti uredno i pedantno i čisto, da se možemo predstaviti da smo hrvatski Romi. I bit će nam to čast da ima preko 50.000 Roma. Ovim putem školujemo romsku populaciju u nogometnoj akademiji za trenere, za nogometne suce. Volio bi u budućnosti, nisam uspio, ali ću uspjeti preko Saveza nogometnog da stvorimo jednog igrača romske populacije, da igra za hrvatsku reprezentaciju, da je to naš ponos. Znači, budućnost Roma je ova lopta, integracija. Ova lopta priča sve strane i jezike. Toti, najljepša vam hvala, želim vam sve najbolje, puno što više prava, da ste što ravnopravniji s nama, svima drugima u Hrvatskoj. I ja vama osobno želim da vam se ispuni želja da jedan Rom zaigra za hrvatsku reprezentaciju, je li tako? Velika ponos, velika čast. Nadam se uskoro, a ujedno i moj tata je tu koji mi otvara ovu izložbu i ja mu posvećujem ovu priliku, ovu čast, on ima 93 godine i najstariji je Rom u Hrvatskoj državi. Evo, pa time ćemo i završiti. Evo, gospodin gleda fotografije, 93 godine, prošao je Jasenovac, prošao je svašta, još uvijek je tu s nama, bori se za prava Roma, Toti također, a vas, dragi gledatelji, pozivam, ako ste u blizini tu Sesveta, dođite ovdje u MK Sesveta i pogledajte izložbu romske nogometne reprezentacije. Pozdrav! Hvala lijepo.